Dobar dan, Nataša. Dobar dan, Josipa, je se čujemo, pozdrav. Pozdrav, čujemo se. Evo dok ja vas ukratko predstavim, vi možete slobodno pokrenuti prezentaciju. Znači, s nama je danas kolegica Nataša Brekalo, a koja će evo nastaviti ovaj mentorski dan nekako u nizu igara. Pa smo tako pokazali dramske igre, pa smo pokazali kako možemo čitati i igrati se. A evo Nataša će se osvrnuti na tablicu množenja, nekim učenicima vrlo lako usvojivu, neki i dan danas u trećim, četvrtim i višim razredima imaju problema sa tom tablicom množenja. Pa da mi vidimo, Nataša, kako to vaši učenici rade i što vi to radite s njima da oni lakše usvoje tablicu množenja. Izvolite. Hvala Josipa. Evo sve vas lijepo pozdravljam iz Treće osnovne škole Bjelovar. Kod nas je onako nekako promjenjivo vrijeme. Nadam se da je kod vas ljepše. Što se tiče same tablice množenja, ona je uvijek jedan izazov s kojim se nosimo. Naime, u drugom razredu učenici dakle, usvajaju tablicu množenja i kao što sam i najavljena i rečeno je, neki učenici to vrlo brzo usvoje, ali ima dosta učenika koji se teško nose s tim pamćenjem tablice množenja. Tako da evo smo pripremili i još određene aktivnosti za bolje usvajanje, a to su tablica množenja uz igru. Zašto sama igra? Evo, vidjela sam da je danas cijeli dan dosta posvećen igrama, pa samo da kažem da se kroz igru dijete razvija, uči i zabavlja na njemu prihvatljiv način, vrlo jednostavan. Dakle, nije isključivo vezana za slobodno vrijeme djece, ona je vezana i za vrijeme provedeno u školi. Može pomoći u lakšem učenju i svladavanju bilo kojih ishoda. Danas ćete malo vidjeti kako je to upravo sa tablicom množenja. Igra potiče aktivnost učenika na satu i bude interes i želju za određeni sadržaj. Učenik više nije osoba koja sjedi i samo sluša, nego je aktivan sudionik u procesu obrazovanja. Dakle, to je interakcija ne samo između učenika i učitelja, nego i među učenicima međusobno kroz igru. Ona je nadasve dobar motivator jer učenici već znaju pravila nekih igara. Dakle, osim što učenik uči, on je aktivan sudionik, kao što smo rekli, tog procesa koji ćemo raditi. Doživljaj i motiv zajedno stvaraju kreativnost te logično razmišljanje što je preduvjet za buduća zanimanja naših učenika za koje u stvari uopće ne znamo što će jednog dana naši učenici raditi. Bitno da ih učimo toj kreativnosti, logičkom razmišljanju. Evo ovdje vidimo kako to polako ide. Učenici su bili podijeljeni u pet skupina. Svaka skupina je dobila zadatak da osmisli svoju igru u kojoj će upotrijebiti naravno tablicu množenja i svaka igra je trebala sadržavati naziv igre, pravila igre, kako će se igrati i određene zadatke množenja. Ja sam namjerno stavila množenja, ali vidjet ćete kasnije kako su to učenici podijelili. Učenici su imali sljedeća pomagala. Dakle, mogli su se služiti onim što imamo u razredu ili su mogli poslužiti se i sadržajima koje radimo iz tjelesne i zdravstvene kulture, pa su oni donesli obruče, drvene brojeve do 10, imali smo i glazbene instrumente, udaraljke, geometrijska tijela, čašice za mafine, kocke sa slovima i čunjeve. Ono što imamo u školi, s tim su se učenici poslužili i tako su osmišljavali svoje igre. Prva igra ili prva skupina. Naziv igre je matematički instrumenti, pravila igre. U igri imamo tri zvečke i tri triangla. Dakle, koristili su sadržaje iz glazbene kulture, odnosno instrumente. Ako je odgovor točan, zasviramo sa trianglom, a ako je odgovor netočan, zasviramo sa zvečkom. Imali su ovdje zadatke koje su pitali oni koji su naravno osmišljavali igre, oni su ispitivali učenike koji nisu bili u toj skupini.
Evo, pripremila sam fotografije jer nam snimke, kao što znate, ne prolaze u ovom programu. Dakle, prvo su učenici se dogovarali, što nije lako, osmišljavali su svoju igru, kako će to izvesti i sve su zapisivali u svoje bilježnice. Zatim su pravila igre kazivali učenicima u razredu i onda jedan učenik ispitivao i učenik kojeg su prozvali odgovarao. Ako je točan odgovor, svirali su na triangl, ako je netočan, u zvečku i tada bi se morali ponovo pitati nekog drugog učenika koji bi kazivao točni odgovor. Evo ovdje vidimo njihova lica, bilo im je jako zanimljivo. Druga skupina, naziv igre Uči i nauči, pravila igre. E sad, imamo ovdje 4 kocke i 10 čunića. Plava kocka vrijedi 10 bodova, crvena 3, zelena 2, plava kocka 8 bodova. Učenik baca kocku i broj do kojeg je čunja kocka pala, te tada množi zadatak. Na primjer, baciš plavu kocku koja je došla do 7. čunja, što znači da trebaš pomnožiti 10 puta 7. Za svako točno rješenje dobivaš bod. Igra se igra 2 kruga. Tko skupi najviše bodova, taj je pobjednik. Zadatke množenja su pripremili, ali se je bilo i bitno kako će, kuda će kocka pasti, kao što ste vidjeli, odnosno kao što sam pročitala u pravilu igre. Ovdje se isto dogovaraju, nije lako osmisliti s obzirom na čunjiće i ove kocke koji su imali dakle igru. Ovdje su je čitali cijelom razredu. I ovdje vidimo kako se igra. Učenik je stao kod prvog čunja i dakle trebao je dobiti kocku i pomnožiti recimo 7 puta po 10. Ovo su članovi dakle ove skupine koja je osmislila igru, a onda su pozivali učenike koji su igrali. Treća skupina, naziv igre je množenje s plohama geometrijskih tijela. Dakle, oni su odlučili se koristiti geometrijskim tijelima. Smislili su pravila igre da svaki sudionik igre ima jedno geometrijsko tijelo. Treba prebrojati plohe svog geometrijskog tijela i pomnožiti s brojem sudionika. Bod osvaja sudionik čiji je rezultat veći i sudionik treba znati naziv geometrijskog tijela. Zatim se zamijene geometrijska tijela i igra se nastavlja. Ovo izgleda komplicirano, ali dosta su oni to dobro osmislili. Ovdje također evo osmišljavaju kako će biti pravila njihove igre. Ovdje su im pročitali pravila i onda prozovu učenike koliko ih ima, 1, 2, 3. Znači, ovo geometrijsko tijelo ima 5 ploha, 5 puta 3 jednako je 15. Četvrta skupina, naziv igre skoči i pomnoži. Ovo je vrlo zanimljivo jer su se kretali, dobiješ zadatak množenja. Kada ga točno riješiš, preskačeš jedan čun i uzimaš papirić. Ko skupi najviše papirića, taj je pobjednik. Evo vidjeti, ovdje su osmišljavali, dakle ovdje imaju kocke i čunjeve i onda treba stati, čitaju pravila, znači stanu kod prvog čunja i kažu recimo 3 puta 5, učenik preskoči, evo određeni čunj, i ako kaže rezultat točno 15, onda uzima ovu košaricu i tko skupi više košarica, taj je pobjednik. Peta skupina, dakle, naziv igre, skakanje i množenje. I sad imamo pravila igre. Od 10 kolutova svaki ima svoju vrijednost. Dakle, posložili su 10 kolutova. Kraj svakog koluta se nalazi i znamenke od 0 do 9. To su te vrijednosti tih kolutova. Krenite s 9 bodova, skočite na jedan od koluta i pomnožite ta dva broja. Ako je rezultat dvoznamenkasti broj, onda se sa sljedećim brojem dijeli. Zatim se dobiveni količnik množi sa sljedećim brojem, ovisno o u koji kolut skočiš. Igra je završena kad skočiš na posljednji kolut i riješiš sve zadatke točno. E, ovdje su već upotrijebili i množenje i dijeljenje i dvoznamenkasti broj. Oni su bili zaista, povezali su sve ono što smo učili vezano uz množenje. Znači, recimo, kolut je 9 puta 2 je drugi broj, to je 18. 18 je dvoznamenkasti broj. 18 se dijeli sa 3.
dakle skaču do koluta broj 6 i decimalno množe 6 puta 4 je 24 i onda opet moraju otkriti 24 je djeljiv s kojim brojem. Njima je bilo dosta zanimljivo i komplicirano, u stvari izvrsno su igru osmislili, ali su to radili u hodniku jer su imali kolutove, tako da si sve dobro pripreme. Evo, ovdje kazuju kako se igra i naravno vidjet ćete dobrovoljce. Znači, ovo je prvi kolut, ovdje je 9, pa su poslagali brojeve 0 i tako dalje. I onda se skače. Evo, znači, došao si do 9, skačeš recimo do 5, 45. 45 je djeljiv sa 5, znači trebaju pronaći 5 doskočiti i koji je onda rezultat. E sad, šta smo mi htjeli s ovim igrama postići, šta smo osim tablice množenja koja, evo vidite koliko im je to bilo zanimljivo i kako su to na kraju skupinama radili i ostvarili. Iz hrvatskog jezika su učenici čitali kratke tekstove, tematski prikladne učenikovom iskustvu, jezičnom razvoju i interesima. Zatim su razvijali komunikacijske kompetencije, dakle osobni socijalni razvoj i također upravljanje emocijama i ponašanjem, dakle kako se ponašati u skupini. Učiti kako učiti su samo vrednovali, samo procjenu su radili, naime, znači provjeravali su jer znaju tablicu množenja ili ne. Zaboravila sam reći da je na kraju su najviše pljeskali i najviše su se igrali. Dakle, ovo smo provodili cijeli jedan dan od 5 školskih sati gdje su svi učenici po nekoliko puta radili igre ovih skupina i pobijedila je upravo ova skupina skakanje i množenje jer su tu i množili i dijelili, pa im je to bilo jako, jako zanimljivo. Tako su proveli evo i tu samoprocjenu i samovrednovanje, ne samo najbolje ekipe koja je izmislila igru, nego su i vježbali množenje i dijeljenje. Koristili se jednostavnim strategijama učenja i rješavanja problema, određuju cilj učenja i odabiru pristup učenja, te procjenjuju je li uspješno svaki riješen određeni zadatak. Također su učenici i morali provjeriti samo, dakle kao što smo na početku rekli, šta sve sačinjava jedna igra, dakle da li svaka igra, odnosno skupina je napravila naziv igre, napisala, da li je dobro posložila pravila igre, jesu li učenici razumjeli igre. Neka pravila, kad sam ih i ja možda čitala vama, nisu toliko jasna, dok ih učenici nisu prikazali kroz aktivnosti, odnosno kroz svoju igru. I morali su osmisliti, bez obzira kuda kocka skočila ili slično, određeni zadatak. Malo ću se vratiti kasnije na osmišljavanje tih zadataka. Zatim iz matematike naravno smo radili množenje i dijeljenje u okviru tablice množenja i ovdje smo evo povezali i, pardon, i glazbenu kulturu gdje smo, dakle, učenici su stvarali, improvizirali melodijske i ritamske cjeline. Nakon određenog vremena koliko smo vježbali, sad ćemo prikazati ovaj glazbeni dio. Kada su dobivali zadatke, ako nije bilo točno, već su u ritmu, dakle, išli sa trianglom ako je bilo točno, onda su recimo, ako je rezultat bio 5, pa su proširili igru, pa su 5 puta zvonili. Ako je bilo netočno, onda su u nekakvom ritmu zvečkom kazivali da je netočno i tako su proširivali evo svoje igre. Ono što mogu reći što sam primijetila na danu evo igre sa matematikom, da im je bilo zanimljivo, vidite kako su radili u skupinama, to je nešto gdje su oni svoji na svome, znaju kako se igre igraju. Moram također kazati da su sami odabrali, već sam i rekla, dakle što će im, koji alati će im biti potrebni za određenu igru, tako da su povezali više predmeta samostalno, nisam im ja odabrala,
određivala ni glazbeni, ni recimo geometrijska tijela, ni kocke, nego ono što su imali ili željeli uzeti, mogli su otići čak i u školsku kuhinju i tamo odabrati neke predmete koje bi im kuharice mogle dati ili kod domara ili čistačica, no međutim, evo, oni su se posvetili baš ovome gdje u stvari ta pomagala koriste stalno u svojoj školi. Vidite da su koncentrirani, dakle usmjereni su na svoj zadatak, a u stvari sami su jedni drugima kazivali, dakle nismo mi osmišljavali zadatke, nego su sami osmišljavali i kazivali kako treba napraviti. Ova grupa koja je imala geometrijska tijela, onda su na kraju se igrali i sa vrhovima, dakle koliko recimo kvadar ima vrhova, pa pomnoži sa recimo koliko vrhova ima valjak. Znamo da valjak nema uopće vrhova, znači evo tako su proširivali igre, a onda su pred kraj se dogovarali da kada bi nekog prozvali, taj je morao osmisliti u toj igri još neki zadatak. Tako da im je evo nada sve bilo zanimljivo. Htjela sam prikazati evo tu tablicu množenja koju možete raditi na ine načine i vjerojatno ste i čuli i vidjeli. Cilj cijelog ovog dana je bilo znači vježbanje i ponavljanje tablice množenja gdje su učenici bili u stvari učitelji, pomagali jedni drugima i riješili su zaista velik broj evo zadataka. Ja nemam nešto posebno za reći, hvala na pažnji, ako imate pitanja još pitajte, igre se mogu proširiti dakle, na cijeli jedan dan, možete uzeti bilo koje sadržaje, odnosno bilo koje elemente ili što smatrate da vam je kreativno, evo vam je samo nekakav uvod onog što sam ja radila sa svojim učenicima. Ako ima pitanja, slobodno me pitajte. Evo, nema pitanja, pa ću onda ja ovako hvala na pažnji. Ne znam da se čujem sa Josipom. Ovdje imate još ako želite ispuniti evaluaciju ili ako ima još kakvih pitanja, evo slobodno me pitajte. Možete povezati više predmeta, a glavni cilj vam je vježbanje i ponavljanje tablice množenja. Evo, hvala na pažnji. Doviđenja.